Uoči dana sjećanja na žrtve Vukovara i Škabrnje, na Podmurvicama je otkriveno spomen obilježje braniteljima Domovinskog rata. Prilika je to dakako da se prisjetimo i svih onih koji su 90-ih godina otišli sa svojih ognjišta i ostavili svoje obitelji i diljem Hrvatske na ratištima branili i obranili našu slobodu. Spomen obilježje podignuto je svim poginulim braniteljima, a posebno u čast četvorice Podmurvičana, Igora Andrijačića, Miljenka Glavića, Gorana Minaršića i Gorana Damjanovića. Tako da mi je jako drago što smo na ovom području Podmurvica ponovo otvorili, odnosno otvaramo spomenik koji će puno značiti za mlade ljude posebno. Puno znači i za članove obitelji poginulih. Otkrivanje ove spomen ploče puno znači za nas, za mene osobno, naravno za roditelje koja su imena pročitana danas. A kako sam već i rekla, nikad nije kasno da obilježimo svaki dio rijeke. Rijeka nije bila u ratu, ali je dala jako puno poginulih branitelja i ti poginuli branitelji zaslužuju da se o njima govori. Od naše neovisnosti, hrvatske neovisnosti, svako malo se u našem gradu nakon otkriva takva spomen obilježja slična. Ne znam, jednostavno smo odlučili da bi ovdje bilo lijepo. Eto, u kamenu, u Borovoj šumi. Zato sada i na Podmurvicama stoji podsjetnik da se ono što se dogodilo nikada ne zaboravi.